Što je vizualna percepcija? Vizualna percepcija je jedno od osjetila tijela koja omogućava mozgu da presretne i interpretira vidljivo svjetlo, stvarajući sposobnost da vidi. Mnogi ljudi gledaju kao na kritički smisao, jer svijet sadrži mnogo važnih vizualnih informacija. Mnogi organizmi razvili su neki oblik vizualne percepcije. A postoji i nekoliko različitih sustava koje životinje koriste u procesu tumačenja vizualnih podražaja. Vizualna percepcija osigurana je zahvaljujući organu osjetljivom na svjetlo poznat kao oko. Brojne strukture unutar oka doprinose vizualnoj percepciji, a najvažnije su šipke i čunjići u stražnjem dijelu oka koji reagiraju na svjetlo, šaljući signale duž optičkog živca u mozak tako da ih mozak može interpretirati. Još jedna zanimljiva struktura u oku je zjenica, koja širi i skuplja kontrolu količine svjetlosti koja ulazi u oko. Nekoliko različitih procesa uključeno je u vizualnu percepciju. Neke su fiziološke, uzrokovane reakcijom oka na svjetlo, koje pretvara svjetlo u signale koji se mogu razumjeti. Drugi su psihološki, dopuštajući mozgu da shvati slike koje vidi gestaltova teorija u psihologiji objašnjava kako se mozak bavi vizualnim unosom i načinima na koje mozak izglađuje i normalizira slike kako bi ih razumio u klasičnom primjeru gestal teorije kada netko otvori novine i vidi fotografiju mozak fotografiju tumači kao glatku jasnu sliku ipak kada se pažljivo pregleda, fotografija je zapravo ni sitnih točkica tinte. Mozak spaja ove točkice zajedno kako bi stvorio izgled oštre slike, a također je sposoba miješati točke različitih boja kako bi stvorio nove, dopuštajući novinama da koriste relativno sirove tehnike tiska kako bi proizvele slike koje će čitatelji biti prepoznatljivi. Isti proces je dopušten u percepciji slika na zaslonu računala, koje su prikazane u obliku piksela informacija. Brojne stvari mogu ometati vizualnu percepciju. Neki ljudi imaju anatomske ili fiziološke abnormalnosti koje otežaveju ili ne mogu vidjeti. Ponekad se ove abnormalnosti mogu riješiti ili ispraviti, kao kad netko dons naočale da jasno vidi, jer struktura njegovog oka stvara mjepio. Ljudi također mogu imati problema u mozgu koji ometaju vid, u kojem slučaju oko funkcionira savršeno, ali mozak ne može protumačiti ili razumjeti signale koje šalje oko. Smatra se da je važan smisao, tako da liječnici mogu provesti testove vizualne percepcije svojim pacijentima kako bi potvrdili da je njihov vid u dobrom stanju identificirati probleme i probleme koje treba riješiti problemi s vizualnom percepcijom osim što su frustrirajući također mogu biti znak da pacijent ima ozbiljnije zdravstveno stanje